Dobar dan, danas smo u zgradi Infobipa, a ovdje sa mnom je... Ja sam Karla Penović. Evo, o meni zadnjih 6 godina radim u IT-u, u ljudskim resursima, od čega evo skoro 4 godine u Infobipu kao rekruter, odnosno talent acquisition specialist. Dobro, možeš li mi malo predstaviti Infobip, koliko imate zaposlenika, kojim sve državama poslujete, općenito tako neki podaci? Pa evo onda malo kroz brojke, nekih 3.500 zaposlenih, možda malo i više od toga, svugdje negdje po svijetu, preko 100 ureda svijeta. U Hrvatskoj smo zastupljeni, znači Split, Zagreb, Vodnjan, Rijeka, Osijek, Varaždin mali ured, tako da svugdje negdje po svijetu, preko 6.000 klijenata, tako da smo sve veći i veći, rastemo. Neke najistaknutije klijente, ako se to smije znati? Najistaknutije klijente, pa evo ne znam, svima poznato od Ubera, Ikea, Temua, pretpostavljam naručujemo svi preko Temua, tako da evo, čisto. Što ti kao rekruter najčešće ističeš kandidatima o vašim proizvodima kad pričaš? Pa u principu ja kad na ovom svom dijelu ja vodim ovaj screening intervju, odnosno prvi intervju, volim nekako kandidatima, pogotovo mladima, to prikazati nekako najjednostavnije, da im ostane u sjećanju onako di to oni vide oko sebe svakodnevno, da nisu možda ni svjesni di je taj Infobip. Znači svaki put kad naručuju nešto online, kad im stiže nekakav paket i kad oni dobivaju tu nekakvu automatsku poruku od kurirske službe, hej, paket ti dolazi na adresu ili u paketomat u to i to vrijeme, da oni znaju sve te porukice u biti da možda dolaze preko Infobipa. Računam da onda će im tako najlakše ostati u glavi, svaki idući put će se sjetiti, aha, to je to. Tako da ja to volim onako na primjerima radije nego opterećivati s nekakvim kraticama, šta točno kako, to će u to ulazimo dublje onda kroz Radite li trenutno na nekom novom zanimljivom proizvodu ili nešto zanimljivo je to ovako se spomenuti? Pa u principu najjednostavnije rečeno trenutno je AI hot topic kako na tržištu tako i u Infobipu svakako, tako da sve vezano uz to razvijamo nekakav agenda, razvijamo nekakve nove produkte bazirane i temeljene na AI-u, trudimo se biti AI first company, tako da bi rekla da idemo u tom smjeru. Dobro. Evo sad kad smo spomenuli i rekrutanje i mlade, kako se im predstavljaš, sudjelujete i imate konferenciju svoju Infobip Shift koji se organizira već sad nekoliko godina. Sudjelujete na Days konferenciji, pa možeš mi reći nekakvu važnost sudjelovanja na takvim konferencijama i zapravo organiziranja takve konferencije za mlade i za pronalazak novih zaposlenika ili općenito zašto vam koristi? Mogu svakako. U principu rado se odazivamo za bilo kakve suradnje sa sveučilištima. Ovo što si nabrojala su dvije, ima ih jako puno sa sveučilištima po cijeloj Hrvatskoj. Tako da od matematičkih, tehničkih i sličnih fakulteta jako su nam bitne te kolaboracije, održavamo jako dobre odnose, imamo naše internship programe odakle gdje nam onda i dolaze mladi sa tih fakulteta, volimo se predstavljati, promovirati ono što radimo i to onda mladi nekako i prepoznaju. Tako da stvarno imamo dugogodišnje suradnje sa fakultetima i uvijek se rado odazovemo bilo kakvim sličnim eventima kao što je. Kako utječe umjetna inteligencija, odnosno AI, na tvoj svakodnevni posao kao rekruter i na profile kandidata koje tražite? Pa rekla bih da utječe dosta, naročito možda u zadnjih par mjeseci kad je nekakav najveći boom se dogodio za nas koji nismo u nekakvom inženjeringu, koji nismo nekakve tehničke role, gdje smo zapravo svi počeli još više, mislim i prije smo, ali smo počeli unutar kompanije još više kroz, ne znam, Code Cloud i slične nekakve alate koristiti, tako da stvarno zajedno sa timom svojim gledamo svakodnevno šta možemo optimizirati, gdje možemo biti efikasniji, kako se možemo ubrzati. Tako da kroz različite skillove šta radimo i slično, rekla bi da smo i moj department, ali i svi u kompaniji dosta ušli u to da smo počeli uviđati stvari gdje nam pomaže, gdje možemo biti još bolji i tako nekako
stvarno svakodnevno koristimo sad već. Šta bi rekla, koje se vještine danas traže kod juniora kada ih zapošljavate, s obzirom na sve ovo što si sad ispričala? Da, zapošljavamo jako puno interna studenata, ali ne bi rekla da se išta promijenilo. Znači nekakve krucijalne stvari koje smo kod studenata uvijek gledali, koje ćemo gledati zapravo ostaju iste, od nekakve proaktivnosti, ambicije, želje za znanjem, želje za učenjem. Onda kad jedan student na kraju dana ima nekakvu želju za učenjem, onda je taj student i prilagodljiviji trendovima na tržištu, željan da nauči taj AI, već je možda sam nešto i pogledao. Tako da rekla bi da trendovi na tržištu postoje, ali neko ko ima ove krucijalne karakteristike, osobine, zapravo se vrlo uklapa u to i samim tim te stvari ostaju uvijek iste. A bi li rekla da se neki junior treba bojati možda usmjeriti u smjeru računarstva danas s obzirom na trendove? Da, kao što sam rekla, znači stvarno ne bi se mislim da nema straha, pozicije se mijenjaju, znači promijenit će se, dio će se optimizirati AI-em i slično, ali stvarno mislim da za kvalitetne studente uvijek ima prilike i kao što sam rekla, bitno nam je onda da taj student je prilagodljiv promjenama i dobro reagira na promjene i onda samim tim nema straha. Znači role će se mijenjati, ali će kadra i dalje trebati ukratko. A šta bi rekla kako izgleda jedan dan studenta zaposlenog u Infobipu? Dakle, jedan dan studenta, pa u biti mi imamo organizirano, već sam spomenula više puta naš internship program i mislim da ga znaju svi, nama je to stvarno već kroz godine postala i tradicija u Infobipu 2 puta godišnje dolaženje većeg broja studenata. Tako da oni imaju cijeli organizirani program od dijela gdje su svi zajedno u Vodnjanu ili u Zagrebu, gdje prolaze sve o kompaniji, produktima i slično, kroz nekakve stvarne projekte uz rad sa mentorima, tako da studenti nama kad dođu od prvog do zadnjeg dana imaju organiziran program, šta rade svaki dan, raspisan plan, raspisan onboarding i zapravo stvarno sve ide po planu. Onda je na njima da daju nekako sve od sebe i u konačnici da na njih ostanu. Tako da svaki dan je različit, ali u onome šta rade, ali kažem, imao svoj program koji je već organiziran. Kad je sad idući taj internship? Idući internship nam je sad ljetni internship. Ne znam točno u ovom trenutku će li biti za Split, ali jedna stvar evo šta bi volila, imamo u drugim gradovima, ćemo imati sigurno otvoren internship, nešto što bi volila naglasiti je da stvarno svake godine sve više vidimo da ima mladih sa FESBA i sa splitskih sveučilišta koji se odlučuju relocirati u Zagreb za naše internshipe i time pokazuju nekakvu definitivno volju i želju i spremnost za taj prvi korak u karijeri. Nije im problem napraviti relokaciju za dobru priliku, tako da sve više mladih sa FESBA nam se prijavljuje i za internshipe u drugim gradovima i to mi je baš drago. Definitivno da se prijave sad kad bude prilika. Naravno, da se prijave, imamo širok spektar pozicija, treba biti otvoren i možda za druge pozicije koje su i kombinacija i nekakvih i soft skillova i nekakvih inženjerskih, tako da imamo stvarno različitih, imamo sad dosta i AI internshipa i slično, pogledajte, proučite o čemu se radi i da pače prijavite se. Eto, hvala ti što si nam sve ovo ispričala, a eto za studente sve, nema straha, očito prilika ima ako ste voljni tražiti.